Jel? Možete se sjetiti, staviti na potvrdu isto koji na jogurt. Najbolje upotrijebiti to. Da. Upotrebljivo to tada i tada. I onda je zatvoriti. Ili iz početka. Ne. Imamo par dobrih kandidata da nastavljaju dalje školovanje na studijskom centru. Tako da ja očekujem Pozaića na sljedeće 3 godine školovanja. Profesore. Očekujem Pozaića da još 3 godine mu treba da ovo završi. Ti šuti tamo. Domša, vidimo se u zadnjoj klupi. Naravno. Nema više, sve smo napravili u jednom redu, svi ćete biti u prvoj klupi. Ajme, majko moja. Samo polako, nek ne bude vjetra da stignete na vrijeme i bit će ok. Dobre su prognoze. Super, onda se vidimo. Samo da bude tako ispit i onda će biti sve 5. Ma, biće. Hoćemo mi, profesore. Dapače, mogu pustiti sad, evo, možemo, pričali se jesmo, mala pauzica je prošla, neki su stigli cigaretu, to su lijepe stvari ovoga Skype-a i online seminara, gdje se može za vrijeme seminara isto konzumirati, ali šalu na stranu. Evo, možemo krenuti sa sljedećim prikazom, ovim filmićem, prezentacija docenta Segedija, specifičnosti povezivanje bazičnih i specifičnih tehnika za razvoj koordinacije, fleksibilnosti, ravnoteže, brzine. I sada povezujemo ova kretnje sa specifičnim sadržajem. Seminara kickboxingu, znači jubilarnog 10. seminara. Za one koji me ne znaju, ja sam Ivan Segedi i docent sam na katedri za borilačke sportove Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Danas je sa mnom i natjecateljica Lucija Bilobrk, članica Pitbull Zagreb Split. Ona će mi danas pomoći u izvođenju ovih vježbi, nju jako dobro poznajete i evo, želim ti svu sreću u treningu. Naša današnja tema je koordinacija. Šta reći o koordinaciji? Koordinacija predstavlja znači sposobnost efikasnog upravljanja pokretima svim dijelova tijela u nekakvoj aktivnosti. Za nas je važno znači da je to nekakva sportska aktivnost. Vrlo je važno naglasiti da koordinacija zaista dolazi do izražaja u aktivnostima koje su vrlo kompleksne, kao što je to kickboxing. Kickboxing spada u grupu polistrukturalnih cikličnih sportova. Znači da se nekakve aktivnosti odvijaju iznenada, da ne možemo predvidjeti njihov slijed ili tijek i da možemo koristiti jako veliki raspon tehničko-taktičkih nekakvih sadržaja. Istraživanja su pokazala je također i to da koordinacija dolazi do izražaja i više čim je ta razina natjecateljska viša. Znači, natjecatelji na najvišem nivou bi trebali imati puno veću koordinaciju od onih koji su na nižem nivou, zato jer će se upravo tada, zbog te visoke razine koordinacije, moći do izražaja doći njihova superiornost u borbi. Znači, kad imamo dva, recimo, podjednako loša natjecatelja, sportaša ili početnika, onda zapravo neće biti, znači, ta razlika koordinacije neće biti presudna za one koji će dobiti borbu. Ali na višim razinama to se itekako događa. Priroda se sama pobrinula za to da nam kaže kada trebamo zapravo vježbati koordinaciju ili kada se trebamo baviti razvojem ove motoričke sposobnosti. Pa tako, senzitivne faze za razvoj koordinacije su zapravo od 6. do 12. godine.
Znači upravo taj period predstavlja najbolji period u kojem mi zapravo možemo izgraditi jako puno tih motoričkih programa i jako puno toga naučiti naše mišiće, naše tijelo, kako bi onda ti pokreti bili efikasniji u samoj borbi, odnosno da njihova situacijska izvedba bude bolja. E sad, zašto govorim upravo od 6. do 12. godine? Zato jer dosta trenera ima tendenciju da u taj period ubacuju neke stvari koje možda i nisu dobre za trening u tom periodu. Pa se onda tu nađu nekakvi možda oblici, razvoj oblika snage koji su neprimjereni za tu dob, nekakvi razvoj tipa izdržljivosti koja je neprimjerena za tu dob, a to je potpuno nepotrebno za raditi. Zašto? Priroda nam je rekla, čovječe, razvije koordinaciju. To razdoblje se zapravo poklapa i sa naravno početkom bavljenja kickboxingom i onda zapravo vi imate jako puno posla u usvajanju novih tehničko-taktičkih obrazaca sa djecom, a kasnije naravno i mladima. Svako učenje te nove tehničkog elementa, nove tehnike, zapravo je mali rast u razvoju koordinacije. Naravno, svaka ta vježba, svaka ta tehnika je i vježba za razvoj koordinacije. Znači, već tu povezujemo da ta naša bazična sposobnost u zovemo koordinacije ima jako, jako veliki utjecaj na specifičnu izvedbu. Znači, to je vrlo, vrlo povezano. I onda, ako se držimo tih preporuka i ako u tim senzitivnim fazama zaista i razvijamo koordinaciju ili se dominantno bavimo time, onda ćemo vidjeti kako naši natjecatelji počinju, kako ide znači, njihov trenažni staž i njihova izvedba ka nekakvom višem nivou, kako sve bolje i bolje dominiraju, bez obzira ako su možda i slabiji od svog protivnika. Zato se, kažem, često vidite da koordiniraniji borci mogu puno bolje i efikasnije izvoditi tehniku od nekih koji su možda kondicijski na oko bolje pripremljeni od navodnicima. I zato ja znam reći da nema alibija za loš trening. Znači trening mora biti jako, jako pametan. Nemamo više vremena za gubljenje. Često bude nekakav alibi, joj, pa znaš, ovi tamo iz onog kluba, pa svi rade na izdržljivosti, svi rade na nekakvoj repetitivnoj snazi u toj dobi kad ja znam da to ne bi trebalo, ali šta onda moji dođu na natjecanje i onda ih ja onda ne mogu pobijediti baš zbog te nekakve izdržljivosti. To baš nije skroz točno. Probajte razviti te koordinacijske obrazce, specifične koordinacijske obrazce na visokom nivou, vidjet ćete kako vaši natjecatelji mogu dominirati bez obzira na to što im trenutno ta nekakva izdržljivost ili repetitivna snaga nisu na tako visokom nivou. Vježbanjem krivih stvari u to krivo vrijeme će dovesti do nekakvih limita i nikada nećete uspjeti razviti svoje sportaše. Zato opet ponavljam, nema alibija za nekakav trening koji ne iskorištava sve moguće potencijale u točno određenom vremenu. Događa se također i jedna stvar u zadnje vrijeme, zadnjih 20 godina nam se događa jedna stvar, a to je da su nam djeca jako puno pred kompjuterima, pred tabletima, mobitelima, a i nemaju ono što smo mi imali kad smo mi kretali u naše sportske aktivnosti. Znači, nekakva teorija kaže da bi usavršili određenu aktivnost ili određeni pokret, vrlo kompleksni pokret, treba i do 10.000 sati ponavljanja te aktivnosti. I sad, u naše vrijeme, mi smo već dolazili u sportske dvorane iz perioda kad smo bili klinci, gdje smo se igrali na ulici, gdje smo svaki slobodan trenutak iskorištavali za izlazak van s prijateljima i za nekakvo igranje, a te igre su zapravo i sadržavale mnoge ove koordinacijske obrazce koje mi imitiramo na našem treningu. Šta se događa današnjim generacijama? Oni su taj veliki broj, da ne kažem 1000 sati vježbanja, samostalnog vježbanja sa prijateljima na ulici izgubili. I mi dobavljamo djecu koja već kasne u nekakvom motoričkom razvoju. Znači, to nisu ta djeca, vi morate raditi potpuno druge stvari od onih koje ste radili možda prije 20 ili 25 ili 30 godina sa puno sposobnijim sportašima. Znači mi već kasnimo i već tada, već vam ta stvar mora zvoniti u glavi, znači da, ok, ako već sad kasnimo, onda je cilj da ja svaku minutu svog treninga provedem maksimalno efikasno i da iz nje izvučem maksimum. To je otprilike nekakva
kratka priča o koordinaciji i zašto bi ona bila važna za trening u kickboxingu. Mi ćemo sada započeti sa serijom nekakvih vježbi i mi smo je podijelili prema vidu. Znači, koordinacija ne može se shvaćati kao jedna sposobnost koja je unisona, koja samo za sebe postoji kao takva. Ne, postoji različiti vidovi, tipovi koordinacije. Sigurno ste čuli da postoji koordinacija ruku, postoji koordinacija nogu, postoji koordinacija cijelog tijela. A onda idemo dalje, postoji reorganizacija stereotipa kretanja, znači sposobnost tijela da neku aktivnost napravi vrlo brzo na jednu stranu, pa onda napravi na drugu stranu. Također postoji vid koordinacije koja se zove brzina izvođenja kompleksnih motoričkih jedinica. Znači, ta serija udaraca koju morate izvesti u borbi, povezati ruke, noge, lijevo i desno, to je kompleksni motorički zadatak. Ljudi sa većom razinom koordinacije će bolje i brže izvoditi te kompleksne motoričke zadatke. Također imamo koordinaciju vida brzina učenja novih motoričkih jedinica, imate koordinaciju u ritmu, imate koordinaciju i dio koordinacije koja se zove agilnost, mada je danas sve više i više smještaju kao zasebnu sposobnost, ali znači mi ćemo danas napraviti po 1, 2, 3 vježbice i svakog od ovih vidova koordinacije da vidite zapravo na koji način se ona može razvijati. Zašto vam to govorim? Zato da znate odnosno morate poznavati cijeli taj spektar vidova koordinacije kako bi zapravo znali šta hoćete raditi. I onda je lako, ako ste i malo maštovit, darovit trener, onda je lako nadograđivati pojedine sadržaje u određenom vidu. Ali vi ste sigurni da ste obradili svaki od tih važnih vidova koordinacije. I onda možete reći, ok, možda ću više pažnje obratiti na koordinaciju cijelog tijela ili koordinaciju nogu u nekakvim disciplinama ili koordinaciju ruku u nekim drugim disciplinama, možda ću malo manje fokusa staviti na nekakvu agilnost ili na koordinaciju u ritmu, jer toga ima manje u kickboxing borbi, ali, kažem, fokus je da u svom treningu zaokružite sve te vidove. Trening koordinacije se izvodi na dva načina generalno. Generalno znači učenjem nekakvih novih aktivnosti ili stavljanjem starih aktivnosti koje ste već uvježbali u nove uvjete. Znači nama je bitan poremećaj u tim nekakvim našim motoričkim radnjama, kako bi onda tjerali sve naše mehanizme koji djeluju u tom smislu da rade na višem nivou, da se što je moguće brže organiziraju kako bi nekakva radnja bila što uspješnija. I onda Lucija će danas imati težak zadatak jer će dobiti nekakvu veliku seriju tih vježbi koje prvi put vidi. To je zapravo najbolji način da uvježbava koordinaciju. Kasnije, kako će ona uključivati te svoje sadržaje u trening, ti treninzi će postati sve poznatiji i onda će oni moći početi biti operatori, odnosno vježbe za razvoj nekih drugih sposobnosti. Primjerice, ove SEQ ljestve, znači sa nekakvim vježbama ćemo mi danas raditi napad na koordinaciju, ali kad se te vježbe uvježbaju do automatizma, onda one mogu služiti i za razvoj brzine. Pa tako možemo povezivati i nekakvu snagu sa koordinacijom, pa onda ili ravnotežu s koordinacijom i kažem, kada to dođe do automatizma, mi ćemo tu vježbu stavljati u nekakvom fondu naših vježbi za razvoj ostalih sposobnosti, a tražit ćemo nove vježbe, nove sadržaje za razvoj koordinacije. Također, vrlo važno naglasiti da je koordinacija zapravo možda od svih motoričkih sposobnosti u najtješnjoj vezi sa tehnikama određenog sporta. Odnosno, ako želite napraviti transfer, odnosno to bi vam trebao biti cilj, transfer treba kretati se prema tehničko-taktičkim obrascima u borbi. Znači, puko zaustavljanje na bazičnim kretanjima koje ne imitiraju ili ne pokušavaju imitirati kretanje u borbi ili tehnike, zapravo ćete jako malo dobiti konkretnih stvari koje su vam potrebne za situacijsku izvedbu. Zato ćete vidjeti da ćemo mi i kod nekih vježbi kretati se od bazičnih ka specifičnim, jer ćemo dati nekakav savjet kako to pretvoriti u specifično, odnosno situacijsko djelovanje. Situacija, borba, to je zapravo završna, možda najvažnija vježba za koordinacijska vježba. Znači, kada dođete na trening, date sparing vašim borcima i onda im date zadatak, ok, danas radiš ovu kombinaciju i onda on tu kombinaciju, što je zapravo kompleksan motorički zadatak,
mora izvesti u situacijskim uvjetima da ima protivnika jednako tako aktivno kao što je i on sam. Eto, nadam se da su vam ovi dijelovi pomogli, a mi ćemo se sada prebaciti na samo izvođenje vježbi. Ja ću naravno malo pomagati koliko god mogu Luciji i krećemo sa koordinacijom cijelog tijela, odnosno nekakvim primjerima vježbi za razvoj upravo ovog vida koordinacije. Lucija, evo tu si na licu, ja sam ovdje, postavit ćemo se u položaj nekakvog stražnog plenka i zamolit ćemo Luciju da malo koordinirano djeluje cijelog tijela. Na koju način? Provlačit ćemo jednu nogu, pa drugu nogu i tako će napraviti cijeli krug. Ajmo probati. Ispod. Tako, ajmo još. Ajmo. Još. Evo ga, još smo cijelu krugu. Dobro. Ajmo to zarovati u drugu stranu. Može? Ajmo ovaj. Tako, ajmo još. Ovo je dobro. A kad bi tražili da kombinira izgled na lijevu i na desnu stranu, primjerice da napravi 2 puta lijevu, 2 puta desnu, to bi znači usložilo ovaj motorički obrazac i sigurno bi, kažem, to bila gradacija ove vježbe. Ajmo dalje, idemo probati sljedeću kompleksnu radnju. Zanimljivo, znači stajat ćemo, ispratimo da dobro vidi šta radim. Znači, iz ove pozicije ćemo se sklopiti, rasklopiti, narotirat ćemo se ponovno na leđa i ponovno napraviti isti pogled. Ajmo vidjeti koliko to može biti. Može? Ajmo, hop. I druga strana. Dobar. Ok, dobro. Znači, ovo su klasični primjeri kako razvijati koordinaciju cijelog tijela. Ajmo dalje, idemo vidjeti još jednu stvar. Ajmo ubaciti malo eksplozivne snage puta skoka, pa ćemo zatražiti Luciju da me preskoči i čim je doskočila na podlogu, maksimalno brzo se okrene i provuče kroz moj nogu. Može? Brzo unutra, može još jednom? Ajmo, brzo. I treće. Dobro, ok. Ovo su vježbe koje smo mi radili zapravo kao vrlo mladi sportaši. To su vježbe koje su vrlo zabavne. Ovo su vježbe koje najbolje organizirati, na najbolji mogući način organizirate ako stavite natjecanje između parova ili između grupa. Spomenuo sam kako bi bilo dobro da napredujemo prema nekakvoj specifičnoj izvedbi. Pa ćemo sada sličnu stvar, samo da maknemo ove za sada, napraviti na način da nakon tog skoka više nema provlačenja, nego ide serija udaraca. Da ja ne kompliciram previše, Lucija samo se zaberi seriju od 4 udarca. Može? I rukama i nogama. Može? Znači, nakon skoka, maksimalno brzo organizacija u seriji udaraca na vreće. Može? Spremna? Može? Dobro? Ok. Znači, kada bi ja davao zadatke koje treba napraviti, onda bi sigurno to bilo novije i teže da napraviti. Kada bi joj recimo davao zadatak da čim je doskočila, napravi određeni zadatak, čim doskoči da ja kažem koji je to zadatak i da ga ona tek tada vidi ili čuje, onda bi to bilo još složenije. Znači možemo se prije dogovoriti, znači da kombinacija 1 znači lijevo, desno, kombinacija 2 znači desno, lijevo, hoćemo tako? Ok, ajde ovako, znači, a kombinacija 3, dijagonalna, može? Znači, kada kažem 1, to znači da mora udariti desnom rukom pa lijevom rukom, pa desnom nogom pa lijevom nogom, to je 1, znači to je 1, 2, 3, 4, ok. Kad kažem 2, udaraš oba dvije ruke, bam, pa oba dvije noge, ok? A kad kažem 3, imaš dijagonalu, ruka, noga, ok? I ona to sazna tek kad je doskočila. Može? Spremno? Može. Jesam, 1, 2, 3, ajde vidim. Može? Ajde, znači, 3! Nisi zapamtila kombinaciju. Ruka, noga, može? Ovo je bilo 3. Ajmo 1. Jedinica je ruka, jedinica je
Desno, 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 desno. Boljka je ruka, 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 noga, noga. Može? Trojka dijagonal, ruka dijagonal, noga, ruka dijagonal, noga. Može? Ajde. 3. Ok, dobro. Improviziramo malo, pokušavamo na licu mjesta dati dodatne impulse, pa naravno da to onda i kompleksno djeluje. Lucija je bila velika prije ovog treninga, onda sam ja rekao ne. I cilj je da ove vježbe budu nove. Da se vidi kako se mišić muči, kako se glava i cijeli taj sustav živaca koji prenosi naše signale prema mišićama, kako se napreže. Jedino na taj način, kažem, možete zapravo utjecati na koordinaciju. Dobro? Ok, idemo dalje na seriju vježbi koja će nam obuhvatiti koordinaciju ruku. Ajde, vidimo, to su njene najdraže vježbe su... Ok. Ajmo vidjeti ovako. Idemo se početi, ćemo se pozicionirati prema kameri. Dobro. Idemo, znači, tražit ćemo opciju da hvata lopticu ili loptice koju ja izbacujem. Može? Spremna? Dobro, dobro, skoro. Ajmo dalje. Bravo. Ok, to je, kažem, vrlo zabavna vježbica. Idemo napraviti na malo drugačiji način. Nju ćemo samo tražiti da hvata loptice, ali nakon što ih ispustila, morat će ih ukriženo hvatati. Možemo? Ajde, probajmo. Ajde, probat. Vidim da realno. Ajde. Ja sam se spremao za ovo, onda sam malo bolje pripremiran. Jel da? Ok. Samo hvatanje loptica je također trening koordinacije. Može? Ajmo, hopa, pa mi vratiš. Hop. Dobro, ok. Znači, vrlo jednostavna vježba. Kako je gradiramo? Gradiramo je tako da, recimo, dodajemo efekt ravnoteže. Pa kad je zamolio da stane na jednu nogu i da to radi sa jednom nogom, onda bi to sigurno bilo teško. Ako bi išla na ovako jedan RX, znači jednu mekanu strunjačku, gdje bi ta površina bila još manje stabilna, to bi također povećalo razinu kompleksnosti ove vježbe. Ajde idemo probati na bosu nogu. Znači, održavaju ravnoteže, stavim se na sredinu s jednom nogom, tako, jedna noga. I sad svaki ovaj pokret utječe i na poremećaj ravnoteže. Znači sada smo kombinirali dvije sposobnosti. Jel? Ajmo, probati. Ajmo. Hop. Tako, drži se, neću ti baciti dok mi postaviš ravnotežu. Tako. Drži se, hop. Tako. Već. Dobro, ok. Ili, recimo, ovo što je meni jako zabavna vježba, znači rad na bosu lopti gdje sportaši ili u kleđaju, a neki i u stajanju na lopti, i to nisu nekakve stvari koje su abnormalno teške, vjerujte mi, ja sam sa svojim sportašima u kondicijskom treningu otprilike kroz nekakvih 10-ak treninga smo došli do toga da stoje na ovako jednoj lopti, održavaju ravnotežu, znači kompletno su uspjeli iskontrolirati donji dio tijela koji je održavao ravnotežu, a onda smo radili serije udaraca ili dodavanja lopticama, ili smo čak radili seriju snage, što izuzetno teško je kada recimo uzmete šipku pa stojite na bosu lopti i radite vrlo brzo izbačaj prema naprijed sa šipkom 20 kg, stvara se određena sila koju onda morate kompenzirati u tijelu kako se ta sila ne bi prenijela na donji dio tijela i na taj način poremetila ravnotežu. To su znači načini na koje bi gradirali ovu vježbu, uključivanjem tih udaraca bi došli do te specifike koja nam je, kažem, važna u treningu koordinacije. Ok, krećemo dalje. Idemo na vid koordinacije koju zovemo koordinacija nogu i krenut ćemo sa klasičnim SAQ vježbama na ljestvama.
Ovo su sada već standardna pomagala koja može zapravo i ima svaki klub. Ja vas preporučam da posebno kod mlađih dobnih uzrasta koristite što češće ove sadržaje, to je djeci zanimljivo, obogaćujete trening i, a kažem, utjecaj na koordinaciju, na onu sposobnost koja je njima važna je izuzetno velika. Funkcija. Idemo krenuti se obično stipom prema naprijed, sad samo nekakva 2 koraka unutra. Može? Dobro. Ajde idemo moćno to isto napraviti. Bravo. Ok. Ajmo napraviti cik-cak. Dobro. Ok. I sada povezujemo ova kretnje sa specifičnim sadržajem. Idemo na svakoj, ili idemo uvijek samo na jednu stranu da joj bude malo lakše za početak, idemo napraviti udarac ruku. Cik-cak kretanje, udarac ruku. Vraćamo se, možemo samo na jednoj strani raditi, pa se vratimo na drugu stranu. Ok, idemo dalje. Idemo napraviti udarac nogom. Prednji recimo. Hop, udarac nogom, vraćamo se, hopa, tako. Odlično, ok. Ajmo probati sa eskivažama. Lijevo i desno. Ajmo. Hop, tako. Hop, hop, pa brzo nazad, može tu, hop, tako, bravo, hop, dobro, ajmo, idemo već smo probali, skok sa direktom, može, ajmo, znači vježba koja kasnije može služiti kao vježba za razvoj frekvencije, ajde probaju drugu stranu sa drugom rukom, ajmo, hop, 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 tako, odlično, dobro, okej. Idemo to napraviti srećom na jedan način da to izgleda kao borba. Pa ćemo zatražiti Luciju da krene u cik-cak, nakon što je izašao cik-cak iz ljestvi da udari rukom, bočno se krene kretati do sljedeće strane ljestvi i nakon cik-cak kretanja da ima udarac nogom. Hop, udarac, bočno, brzo, hop, hop, udarac nogom. Idemo na drugu stranu, idemo. Tap, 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 tap. Oko bježi, tako, hop, ajmo, ok. Malo nam je prostor skučen, ali možete napraviti cijeli poligon oko vreće, a da ne govorim ako imate i sparing partnera, onda ta vježba može se gradirati, još kažem, više struko bolje. Evo, ovo je način na koji bi radili koordinaciju nogu, pa smo napravili malu gradaciju od bazičnih prema specifičnim vježbama. Još ću vam jednu stvar pokazati, to je da zna biti zanimljivo dječici. Ja sam igrao, a vjerujem da ste mnogi od vas igrali igru školice, Lucija pokaže školice. Ovo vam je čista koordinacija nogu. Ajmo sad ovako, zamolit ćemo Luciju da to napravi 2 puta. Znači gore, maksimalno brzo. Ajmo, hop, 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 tako, okret, i odmah, okret, tako, bravo, tako. Znači, napravite par ovog poligona i napravite zanimljivo natjecanje za djecu. Slična stvar, ali danas se dosta često primjenjuju treningu, su ovakvi obrazci na tlu. Gdje ćemo tražiti Luciju da napravi ajmo ovako? Napravit ćeš jedan krug u jednu stranu, pa ćeš obrtiti u drugu stranu. Ajmo, hop, hop, hop. Može, probaj, hop, hop, hop. Bravo, okej, odlično. Okej. Zašto sam sad ovo pokazao? Zato jer bih vam volio ukazati na jednu stvar pažnju, a to je da možete iskorištavati i nekakve iskonske reakcije ili nekakve prirodne reakcije čovjekovog tijela. Kako mi Luciji rekli, probaj Lucija sa svojim centrom težišta biti iznad ovog točnog središta, onda bi značilo da bi pomicanje nogu uvijek išlo malo lijevo ili desno od tog centra težišta, odnosno gubili bi ravnotežu. E sad, mozak bi dobivao informaciju, gubiš ravnotežu i težio bi da vrati te noge u onaj položaj koji je ravnotežan. I na taj način bi nam i priroda pomogla da taj pokret izvedemo brže. Ajde, probaj sad da tijelo budi nogama sad na početak vani i kad kreneš u akciju, smjesti se tijelom negdje na sredinu, a nogama se samo kreći okolo obraza. Ajde, kreni. Da, dobro, okej. Sad, obrazci kretanje, ovako, ili da taj obrazac ima ne samo ova 4 polja, nego ih ima 6 ili 8. To su sve mogućnosti na koje možete gradirati ovu vježbu. Idemo na brzinu još proći ove nekakve stvari koje su nam možda
manje bitne, ali znaju biti zabavne, dođe Lucija, dogovorili smo se da će ovo ja pokazati. Primjer koordinacije u ritmu, znači u paru. Radite nekakav slijed pokreta koji je ritmički, jel? Recimo ovako, Ok, ja sam se malo pogubio, ali što je ritam brži, to je naravno teže ga za izvesti. Ali ovaj ritam idemo pokušati pretvoriti u kickboxing ritam. Na koji način? Tako da ćemo tražiti Luciju da ona lupa, na koji način? Znači idemo tako, ali idemo krenuti s ruku, znači direkt u ruku isto. Direkt, pa dijagonalna noga, pa druga ruka 2 puta. Evo, znači ovo sad smo napravili jedan ritam ili jedan obrazac koji želimo slijediti, a sastavljen je od specifičnih kickboxing ritma. Ajde, hop. Ajde, samo to lupi, mogu ja to porediti. Ok, dobro, super, uhvatila. Znači, evo i kako i koordinacija u ritmu može biti zanimljiv sadržaj za kickboxing trening, bez obzira što to nije, recimo tako, dominantan vid koordinacije. Ima zanimljiva stvar, pa ga možemo tu koordinaciju u ritmu povezati sa onom reorganizacijom stereotipa kretanja. Kad bi ona već uhvatila taj svoj ritam kako treba i kad bi je to bilo već lagano, onda ja u jednu trenutku kažem lijevo i onda ona ga mora potpuno reorganizirati. Mi se naravno dogovorimo da ona ide u drugu stranu taj ritam i ona samo mijenja s lijeva na desno, znači tako da joj malo brkate te motoričke programe. I to bi bila, recimo, razina iznad. Eto, mi smo se dotaknuli brzine izvođenja nekog kompleksnog motoričkog zadatka i agilnosti, ali to ćemo ostaviti za neki drugi put. Za sada se nadam da ste uspjeli upatiti onu bit koju smo vam htjeli prenijeti, a to je da je koordinacija izuzetno važna motorička sposobnost za kickboxing, iz razloga što je kickboxing kompleksna aktivnost i bez dobrih razvijenih motoričkih programa ne možete biti situacijski efikasni. Također da je koordinacija aktivnost koju je najbolje raditi kroz tehničke elemente i u onom periodu od 6. do 12. godine, zato vas molim, nemojte to zanemarivati, neka vam to bude fokus u vašem treningu u toj dobi. Prije svega zahvaljujem se Luciji i eto, zahvaljujem se vama na pažnji za sve ostale stvari, za sve ostale upite za koje sada, nažalost, u ovom novom normalnom ne možemo odmah iskomunicirati na licu mjesta. Svakako me možete kontaktirati, većina vas zna moje mailove, ako ne odmah na stranicu Kineziološkog fakulteta i za sva pitanja s kojima razgovaramo. Lijepo vas pozdravljam, doviđenja. Okay. U nas? Profesore Sertić. Slušam. Još jednom lijep pozdrav. Je li profesor Segedi s nama još ili više ne? Mislim da više nije, da ima svoje dalje obaveze, ali sve što, bilo koje pitanje koje temeljem ovog izlaganja njegovog ja mogu odgovoriti, tako da evo, ako su neke specifičnosti oko baš njega osobno, naravno možete ga isto tako kontaktirati kao što imate one sve njegove kontakte na mailu i nije nikakav problem da ga se kontaktira putem maila ili telefona od sutra nadalje. Hvala vam lijepo. Pozivam sve trenere ukoliko imaju bilo kakvo pitanje vezano za prezentaciju profesora Segedija da slobodno pitaju to i usmjere prema profesoru Sertiću. Izgleda da nema profesore. Dobro, znači da je bilo isto sve jasno i kao što je, su i prethodna izlaganja bila takva, isto uživao sam osobno i u predavanju kolege Deše u vezi novih pravila i sam se upućivao u te neke nove situacije koje su od 1.1. i eto, hvala na pozivu još jednom. Profesore, može pitanje jedno samo? Može.
Ovako, koliko je zgodno raditi te vježbe motorične, koliko puta tjedno? Je li to ok 2 puta tjedno, jednom tjedno? Znam da se recimo ne mora forsirati eksplozivnost non stop, treba i odmor za to. A ove tu vježbe koordinacije kod mlađih uzrasta, jer se to može ajmo reći prije svakog treninga uvesti kao jedan dio treninga, ili bi to trebalo isto onako gledati možda, ne znam, 1, 2, 3 put, ne znam sad kako bi postavio dobro pitanje, ali mislim da ta djeca bolje napreduju. Jel bi to bilo ok raditi prije svakog treninga nekakve koordinacijske vježbe? Ja ću odgovoriti na ovo pitanje i za ove bazične koordinacijske vježbe koje sam ja radio na seminaru, ako ste zamislili njih, ili za ove isto specifične situacijske koje je povezivao i kolega Segedi. Da, dobro ih je raditi konstantno i to na početku treninga, dok je tijelo svježe, dok su nam djeca friška i dok još je percepcija njihova i koncentracija na visokoj razini. Ako su 3 puta tjedno treninzi, onda možete raditi takve vježbice i prije svakog treninga u sklopu uvodno pripremnog dijela sata treninga, što bi ja i preporučio posebno za tu dob, mlađu, s time da pokušamo ne raditi uvijek jedne te iste vježbe, nego da ih ponedjeljak jedne, utorak srijeda druge, petak treće, a idući tjedan da ne znaju da su ponedjeljkom iste vježbe, nego da ih uvijek neke 3-4 vježbice sebi odredimo koje ćemo napraviti unutar toga, pa čak i ovakva mala natjecanja, što smo rekli za one neke vježbice gdje su istaknute da je dobro raditi njih i u sustavu međusobnog kompeticije između djece, pojedinačno ili u grupama. Hvala na odgovoru, profesore. Može. Hvala vama na pitanju. I evo, istu definiciju koordinacije smo, odnosno kako vježbati koordinaciju je na određen način rekao i kolega Segedi, znači ponavljam, nove motoričke strukture ili naučene motoričke strukture u novonastalim uvjetima. I to je izuzetno bitno jer naš polistrukturalni aciklički sport je, kickboxing je izuzetno zahtjevan, stalno su nove situacije i upravo različite vrste koordinacija od ruke, ovo ritmičko bubnjanje što smo radili, pa i ta koordinacija sa nogom i frekvencija, upotrebljavati i koordinaciju i frekvenciju, razvijati istovremeno je neophodna kako za ring, tako i za tatami, odnosno za strunjaču ili za ring, sasvim svejedno, ali i ruke i noge, rekli smo, kompleksan sport, harmonični razvija cjelokupno tijelo, skladno razvija cjelokupno tijelo i nemamo motoričke sposobnosti koje mi ne moramo u kickboxingu razvijati. Dapače, sve ih moramo razvijati i sve manifestacije i brzine i tako dalje, da se ne ponavljam sada. Ako nema drugih pitanja, profesore, ja bih vam se zahvalio i vama i profesoru Segediju i na organizaciji seminara i na vođenju kroz ovaj dio praktičnog dijela. Mi se svakako, evo, ako Bog dragi da, čujemo i vidimo kad se otvore mogućnosti i druženja i viđenja i na fakultetu i negdje van fakulteta. Hvala vam još jednom puno na svemu. Ako vi imate potrebu još obratiti se s kojom riječi, izvolite slobodno, dapače. Hvala vama kao predsjedniku, Upravnom odboru i Hrvatskom kickboxing savezu, što smo evo još jedanput mogli, kolega Seged i ja, biti dio ovog vašeg licencnog trenerskog seminara, 10. jubilarnog, ali evo, označili smo ga na jedan specifičan dio, a to je dao i prvi webinar, da li na sreću, da li na žalost, ali ima jednu posebnu čar i eto, hvala i stavljamo se na dispoziciju i za daljnju suradnju. Hvala vam lijepo, profesore. Ja sam ipak za ove konzervativne metode i ja sam zato da se dogodine, ako Bog dragi da, vidimo opet onako u broju od 120-150 uživo. Daj Bože, ja sam za to, upravo to. Hvala vam lijepo, svako dobro, mi se čujemo, vidimo.
Tako dobro, Hvala doviđenja. profesore. Pozdrav svima. Bog profesore. Bog. Treneri, vas Bog, molim i profesore. pozivam, budući Pozdrav, je većina pozdrav. vas i voditelja svojih klubova i nositelja svih aktivnosti u svojim klubovima, onako kako sam zamolio Juricu da nas ostavi još online neko vrijeme, budući da sad ima dosta na linku, ukoliko imate bilo kakvo pitanje prema Savezu, šta vas konkretno zanima, pitajte, ja, Romeo, Tomo je tu, ne znam tko je još prisutan tu od članova upravnog odbora. Gledat ćemo svakako odgovoriti odmah vam na pitanje. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, nejasnoća, prijedloga, ovo je sad prilika evo uživo da u par minuta neke stvari iskomentiramo ako treba. Slušam. Nema niko ništa. Za Romea. Slušam. Romeo, jedna stvar mi nije bila jasna. Govorili si o liječničkim pregledima. Da li još uvijek vrijedi 6 mjeseci ili mi produžujemo to na godinu dana? Ovako, što se tiče hrvatskih kickboksača, mi se moramo pridržavati hrvatskih zakona. Hrvatskog zakona o sportu koji kaže 6 mjeseci. Međutim, nismo to prenijeli tu informaciju ovako da naš vrijedi samo 6 mjeseci, pa ko napravi ovaj, čini mi se prolazi. Međutim, ako ćemo se strogo držati zakona, naši liječnički uvjerenji, dakle uvjerenje za hrvatske državljane, sportsko liječničko uvjerenje vrijedi 6 mjeseci. Još uvijek. Dobro. Romeo, Brada, tu uopće nema alternative, mi se moramo držati zakona o sportu. To što vrijedi u Hrvatskoj, vrijedi u Hrvatskoj. Hrvatska ima svoje zakone, Kina ima svoje, Europska unija, neke treće zemlje imaju svoje zakone, u Hrvatskoj vrijede hrvatski zakoni. Tu je zakon o sportu vrlo jasan, vrlo decidiran, znači liječničko uvjerenje za naše sportaše vrijedi 6 mjeseci. Možda, Romeo, u Italiji vrijedi godinu dana. Ali je preporuka znači ne preporuka, obveza je da se pridržavamo hrvatskih zakona, a i za naše sportaše je bolje da se pregledaju 2 puta godišnje, je to određena i financijska stavka, ali zbog svih nas, i zbog te djece, i zbog nas kao trenera, i zbog njihovih roditelja, za sve nas je dobro da se ta djeca pregledaju i ne daj Bože da postoji neki problem da se on na vrijeme utvrdi, dijagnosticira i da se poduzmu koraci koji su potrebni u tom dijelu. Dobro. U svakom slučaju lakše mi je pratiti seminar kad je uživo nego ovo, ali bez obzira na to smatram da je licencni seminar uspjel i budem toliko slobodan da vas iduće godine ponovo pozovem u Varaždin. Hvala ti, Brada. Romeo, ako ja mogu s pozicije trenera, ne predsjednika Saveza, dakle ovo što si prezentirao po pitanju ovako pravila meni osobno se ne sviđa. Znači ne smatram da je to dobro rješenje da netko tko je protivnika gledao pogoditi direktom i gađao ga kroz dupli dekung i taj udarac prvo je dirao jednu ili drugu ruku i prošao je kroz gard i pogodio protivnika u bradu, u lice i protivnik je nakon toga, vidi se da je vidno uzdrman. Po meni bi njemu, Tomo ispravi me ako griješim, Novosel, ali po meni bi njemu trebalo brojati, jer je ono knockdownu, a ovdje nema ni boda, ja ne znam da li će se tu brojati ili se neće brojati, kakva je to situacija? Dakle, Tomo, ti ćeš odgovoriti na to, ali samo da kažem što se brojanja tiče. Dakle, brojanje je prvenstveno zaštita onoga koji je dobio udarac. Bez obzira pravilan, nepravilan, ovakav, onakav, to je zaštita njegova. Dakle, mi njega štitimo, što znači, ako je on za 8 sekundi spreman, znači taj udarac ga nije destabilizirao, nije ga ranio, ozlijedio ili tako nešto. Ako on nije spreman za 8 sekundi, onda znači da je taj udarac učinio nekakvu štetu da se on ne može nastaviti dalje sigurno braniti u sljedećoj borbi ili da bi ta njemu borba nastavak bio siguran za njega. A Tomo će... Romeo nešto otišao, evo budem ja iskoristio priliku dok se Romeo vrati.
Znači, osobno se isto ne slažem sa tim pravilom koje je donešeno od strane VAKO-a i sudačkog odbora VAKO-a, jer masu puta, znači, ti udarci koji prođu kroz nekakvi dupli dekung boduju se. No, međutim, po ovome sada ne bi smjeli bodovati. Ako je protivnik vidno, znači, ozlijeđen ili vidno tetura lijevo desno, naravno da ćemo mu krenuti brojati i na konto tog brojanja će se tom koji je zadao udarac bodovi dodijeliti. Znači, nije uopće sporno. To centralni sudac će sam procijeniti, naravno da ako on tetura bez obzira od kud je došao udarac kroz blok ili preko bloka ili sve, znači uopće nebitno, normalno da će mu se krenuti brojati radi zaštite tog samog borca i bodovi će biti dodijeljeni na konto tog brojanja. Ali ovo ponavljam, znači ja sam isto za to da ako prođe kroz blok i napravi bod, a da ne treba brojati, znači nebitno, ali da je čvrst udarac, ovaj da ga je podnio dobro, trebalo bi, znači isto trebalo bi to bodovati, ali nažalost evo po ovim kriterijama sada ne smije. Hvala ti, Tomo. Imate li vi, treneri, kakvi pitanja još prema Savezu? Ako ne, da privedemo kraju onda ovaj dio druženja. Pa, predsjedniče, samo jedno pitanje. Boris Vujević. Slušam, Borisu, pozdrav ti. Ja, prva stvar, još jedan put se ispričavam za onu moju šalu koja možda bila neumjesna na račun Marka Žaje. Pa nije, navikli smo. Dobro, hvala. Drugo pitanje. Princip tog novog bodovanja, onda bi bilo najbolje automatski postavi borca u dupli dekung i rad nogu, ako se neće bodovati. A ne znam, Boris, ja ne mislim da sam najbolji trener, niti da znam najviše od svih trenera. Meni ko treneru je to malo nelogično, pogotovo o ringu pričam. Znači, meni je to nelogično gdje se traži snaga udarca, jer udarac preko bloka može nanijeti takvu štetu da borac ne može nastaviti borbu. Po meni to apsolutno neupitno da tu trebaju ići bodovi, tko se tu treba proglasiti pobjednikom. Meni je ovo iskreno nejasno malo, evo, i ti udarci koji prolaze kroz blok Tomo ili preko bloka, koji čine štetu vidnu na protivniku, po meni naravno da bi se trebali bodovati. Ali opet kažem, nisam pisao pravila, ja samo stavljam primjedbu određenu kao trener na nova pravila koja su donešena. Apsolutno. To u bitnome i mijenja način borenja onda boraca i svašta nešto. To sam mislio, način treniranja, predsjedniče, način treniranja mijenja se koncept jer se onda manje baziraš na ručne tehnike i onda se prebacuješ na nožne tehnike. Ja bi tako tim principom išao. Samo neka dupli dekung drži gore i 90% nožnih udaraca. Boris, ako mogu dodati, dakle, odmah da bude jasno, ništa se nije mijenjalo. Samo je sad zapisano, ali i do sada su međunarodni seminari stalno se držalo to skrenuti udarac, bilo da je nogom ili bilo da je rukom, ne boduje se. To je bilo na seminarima, Tomo će potvrditi, on je sudjelovao na puno tih seminara. A sada su inzistirali da se to upiše. I ja bih rekao, što se tiče bodovanja, ostaje sve isto kao i do sad. Sada, samo ta notica koja piše unutra, ali ko to može provjeravati, da li je nešto taknulo ili nije taknulo ili tako. Dakle, nema tu promjene i nema potrebe promjene za načinom treniranja, pripreme boraca, uvježbavanja tehnike. Nemojte to raditi, nego kao i do sada, ostaće sve isto. Kao šef sudaca u Hrvatskoj budite uvjereni da moja poruka prema našim sucima će ići ne da krše to pravilo koje je sada zapisano, napisano, nastavno na ovo da će se bodovati kao i do sada, ali moja poruka prema našim sucima na našim seminarima će ići, naravno ako je nešto bod, pa bez obzira što je taknulo rukavicu, to će sigurno biti bodovano, budite bez brige. Hvala puno. Imate li još kakvih pitanja? Evo mogu ja jedno kratko samo, ako nije. Branko Filinger. Branko, pozdrav. Izvoli. Evo kratko, prema jedno kratko pitanje, mislim da će to zanimati svih nas, a vezano za naša iskustva na europskim i svjetskim kupovima.
Znači, na početku izlaganja gospodin Deša je naglasio da će se od sada striktno poštivati pravila VAKO federacije. Sad mene zanima da to znači da konačno više na svjetskim kupovima nećemo imati nekakve čudne kategorije, uzrasne, težinske koje su naknadno uvedene, koje nisu po pravilima VAKO, a pogotovo smanjenje broja rundi i vremena trajanja rundi, jer to mislim da su VAKO pravila. Evo, to me zanima. Da li to sad znači da toga više neće biti? Nažalost ne. Dakle, nažalost ne, koliko god se je htjelo, ostavljena je da se organizacijski dio prilagođava. Dakle, sad samo da kažem, direkt je direkt, pa šta god bilo i to ne možeš promijeniti. Ali sve drugo, nažalost, se može prilagoditi organizatoru. Pokušali smo napraviti da sve te divlje kategorije i te divlje, pitaj Boga šta, na svjetskom kupu, da to bude otvoreni kup u sklopu svjetskog kupa. Međutim, čak ni to nije prošlo jer su tu, nažalost, veliki interesi organizatora koji mora pokriti sve velikim troškovima. Dakle, znam da je odgovor neodgovarajući, ali nažalost je tako. Romeo, oprosti, ako mogu, svi organizatori bi se trebali prilagoditi VAKO pravilima, a ne da se VAKO pravila prilagođavaju organizatorima. Tu je došlo do zamjene teze, o tome smo već razgovarali više puta. I slažem se s Branko s tobom i po meni si isto apsolutno u pravu. Jer onda taj članak o pravilima apsolutno ne drži vodu. Znači to mogu slobodno izbaciti ča iz toga, jer VAKO pravila za mene su VAKO pravila. Ona su raspisana, rekao si Romeo, i na službenim stranicama VAKO federacije i u tim VAKO pravilima nigdje ja ne vidim nekakve težinske kategorije, nigdje ne vidim, a pogotovo što govorimo o svjetskom kupu i o europskom kupu. Znači težina i ime tog natjecanja za sobom povlači neku odgovornost u organizaciji, a to su VAKO pravila. To bi trebalo biti osnova. Evo, toliko da ne zadržavam više ljude, ostalo ću postaviti pisanim putem, ima jedno 10-ak pitanja i slažem se s tobom, Tomo, da puno ima nekakvih čudnih situacija koje će nam se dešavati i na tatamiju i u ringu. To je to. To je moje mišljenje. Ako mogu, opet s pozicije trenera, ne s pozicije predsjednika saveza. Dakle, Romeo, ono što smo ti mi kao upravni odbor ispred našeg saveza predlagali da ide prema VAKO federaciji, ja želim da to ljudi znaju iz našeg saveza. Dakle, predlažemo obaveznu za ring. A za tatami bi ja volio, Branko, da se vi isto izdogovarate i da vidite, ali to je obavezno uvođenje u 22 ili 23 kategorije. Taj prelaz sa juniora u seniorsku dob je vrlo opasan, pogotovo za ring. Da, slažem se. Kažem, ovo je stanovište trenera, evo ništa drugo. To je iznimno bitno da zaštitimo naše mlade sportaše koji izlaze sad iz juniorskog uzrasta sa 18-19 godina i mogu dobiti borca od 29-30 godina. U ringu je to jako opasno. Istina. I Romeo, oprosti, evo, opet s pozicije trenera, po meni ovo nije ok da se u semi-kontaktu, odnosno u point fightingu dozvoljavaju nošenje pojaseva za vrijeme borbe. Prvo još nije ni definirano jasno polaganje tih pojaseva, ni tko ih ima, ni kako će se polagati i molim, pod navodnike stavljam, to je po meni diskriminirajuće da u jednoj kategoriji se mogu nositi pojasevi, u svim drugim ne mogu. Nejasno je uopće kako će momci i cure polagati za pojaseve. Mislim da još nije vrijeme za to. Čisto promišljanje, kažem ti, kao trenera. Samo da kažem, nije to uvođenje novoga, nego to je zadržavanje staroga koje je ograničeno samo na point fighting. Dakle, još uvijek se drže te tradicije i ono što bih sad malo rekao, dakle, vjerujem da ćete razumjeti intenciju. Politika je umijeće mogućega. Dakle, tako je i pisanje ovih pravila također umijeće mogućega. Ne ide sve onako kako bismo željeli. Naš savez je dao dosta lijepih prijedloga i ti prijedlozi su prihvaćeni na različite načine. Što se tiče uvođenja nove kategorije, definitivno kroz jednu drugu diskusiju je izašlo, kad se htjelo povećavati broj kategorija,
onda svi su stali protiv bilo kakvog uvođenja novih kategorija. U ovom trenutku 434 kategorije ima ovako, što znači 434 svjetska prvaka svake godine. Dakle, mi moramo najprije nešto drugo raščistiti, a onda doći sa ovim prijedlogom koji je fenomenalan i s kim god sam ja razgovarao u privatno, svi ga podržavaju, ali još uvijek službeno ne. Evo, o tome se radi. Ali opet, s druge strane, tendencija je u Vakovu zadržati ono što je postojeće, različite interese treba zadovoljiti, a prema van ide se vrlo restriktivno, vrlo ciljano i evo, sa K1 izlazimo van i ništa drugo. Evo, sad ćemo na studentskim igrama izaći sa 4 discipline. Na Europskoj olimpijadi planirali smo 2 ili čak 4 discipline. Ne znamo šta će nam još prihvatiti. Evo, dakle, tamo će se ići ciljano i sa po 3 kategorije težinske u skupini. Dakle, ne svi. Evo, tako da, opet kažem, umjeće moguće. Hvala ti na odgovoru. Imate li još pitanja, treneri? Zel Galešić, ovdje jedno pitanje malo za Dešu, ako može. Slušam, Zel, volim. Ono što si na početku bio pričao da će se kažnjavati ako se vidi da je prijavljeno među početnicima da ima iskustva. A to pričamo kod djece, motornih skupina. A isto tako imamo na jednom turniru gdje treneri prijavljuju natjecatelja u početnike i u natjecatelje. Pa samo, da li će to biti još uvijek moguće ili ne? Da, bit će moguće. To je rizik njegov ako je taj stvarno početnik. Dakle, može ga prijaviti u ovim drugim, ne na državnim prvenstvima, svjetskim i europskim prvenstvima. Dakle, moguće je. Meni je nelogično, ali tu su drugi interesi da na jednom svjetskom kupu može biti početnik i on je pobjednik svjetskog kupa. Ja to tvrdim da je strašno smiješno i sve. Ali moguće je, ali tu su neki drugi interesi. Dakle, on mora biti početnik, a rizik njegovog roditelja i trenera je što će ga staviti u kategoriju naprednih članova ili recimo normalnih članova. Evo. Ali obrnuto ne može. Hvala na odgovoru. Okay. Mikrofon, Tomo, mikrofon. Ispričavam se. Ako nemate više pitanja, treneri, ja bi polako ovaj naš seminar i ovo druženje priveo kraju. Zahvaljujem se svima vama koji ste popratili seminar. Nažalost, u ovim epidemiološkim uvjetima ovo je trenutno jedino moguće što možemo napraviti i što smo mogli napraviti. Ja bi puno više volio da smo se okupili onako opet u Varaždinu na 100, 120, 150, podružili uživo, se i vidjeli i ispozdravljali i dogovorili se kako dalje u sezonu. Međutim, nažalost, to je u ovom trenutku nemoguće, a teško da će ove godine i biti, prema ovome svemu što gledamo, slušamo, teško da će i biti mogućnost takvog druženja u smislu nekih sastanaka 100-150 ljudi na jednom mjestu, teško. Ali nemojmo prejudicirati ništa, pustimo vrijeme da nam pokaže. U ovom trenutku bilo nam je bitno da održimo ovaj seminar, održali smo ga online kao i neki drugi savezi. Želja nam je bilo da trenere naše licenciramo, većina klubova ima potrebu podnijeti koje kakve zahtjeve za sufinanciranje i svašta nešto prema lokalnim zajednicama. Lokalne zajednice traže isto licence za trenere od nacionalnog saveza, tako da htjeli smo to izorganizirati prvi put na ovaj način, ja se nadam da će biti i posljednji. 2-3 informacije, još ono što smo rekli, od ponedjeljka počinju treninzi, doduše u nekim ograničavajućim uvjetima, ali ipak počinju treninzi. Ovo državno prvenstvo 27.3. to smo vas već izvijestili da se neće održati, njega smo odgodili. Prvo iduće koje je predviđeno je za 17.4. Da li ćemo ga tada održati ili ne, ne znamo u ovom trenutku jer još uvijek nisu dozvoljena natjecanja. Sačekajmo da vidimo u narednih 10-15 dana što će se događati, trenirajte koliko možete, najbolje što možete, svi ćemo imati jednake uvjete i gledat ćemo donijeti pametne odluke da to ne bude, znači nema šanse da donesemo odluku da u 3 tjedna se održava državno prvenstvo ili nešto slično, to ne bi bilo realno ni normalno.
gledat ćemo održati državna prvenstva, ono što sam rekao i u uvodnom dijelu seminara, stavit ćemo fokus na mlađe dobne kategorije, moguće da ćemo nešto i promijeniti u rasporedu državnih prvenstava, jer Europsko prvenstvo za djecu, kadete i juniore je u 8. mjesecu, a za seniore je svjetsko prvenstvo tek u 11. mjesecu. Ako bude bilo potrebe održavati državna prvenstva u 2 dana, ako ne budu dozvolili više, ne znam, od 50 ljudi u dvorani, onda ćemo morati održavati državna prvenstva i u 2 dana, subotu, nedjelju. Ali ćemo svakako gledati, održati državna prvenstva, posebno za ove mlađe dobne skupine, da možemo odrediti reprezentaciju i ako bude Europskog prvenstva u Mađarskoj u 8. godini, u 8. mjesecu, ispričavam se, da mi budemo spremni, da imamo popis reprezentacije, da znamo koji su to dečki i cure koji će ići i da tu priču možemo zaokružiti na vrijeme. Što se tiče članarina, nikakve pritiske ne radimo, vidite i sami, seminaru svi mogu pristupiti, kad budu krenuli treninzi, kad bude krenula cijela ta priča, kako bude se moglo, dogovorit ćemo se uplaćivati te isto članarine. Nažalost, godina će biti teška, možda teža nego prošla, i u financijskom, i u organizacijskom, i u svakom nekom drugom smislu. Sama državna prvenstva vjerovatno će poskupjeti organizacija i za savez, i za klubove, a s jedne strane će nam to sve vjerovatno se poskupiti, a s druge strane vjerovatno ćemo imati manji priliv sredstava. Tako da to će stvarno biti čarolija sve izvesti. Gledat ćemo ko savez pomoći koliko budemo mogli. Romeo, ovo smo rekli isto, da te neke dodatne naplate za ID registraciju mi ne želimo ove godine sigurno, vidjet ćemo dogodine i oni godina iza, ali ove godine sigurno ne želimo nikakve dodatne troškove našim klubovima. Gledat ćemo pomoć koliko god budemo mogli i kao savez, da što normalnije prođemo tu godinu i svi oni koji imaju želju i volju da imaju mogućnosti za natjecati se. Ako vi ljudi još nešto, bilo šta imate za pitati u bilo kom dijelu, sad uživo slobodno pitajte, ako ne, evo završit ćemo i zatvoriti taj sastanak. Ništa ljudi, hvala vam na druženju, hvala na pažnji, čujemo se i vidimo ako Bog dragi da čim prije. Pozdrav svima. Bog. Pozdrav svima. Pozdrav. Bog. Pozdrav. Pozdrav svima. Pozdrav. Pozdrav ljudi. Pozdrav svima. Pozdrav ekipa.